Sustav organa za izlučivanje. Sustav organa za izlučivanje ima ulogu izbacivanja štetnih i nepotrebnih tvari iz organizma, a čine ga parni bubrezi, parni mokraćovodi, mokraćni mjehur i mokraćna cijev. Bubrezi su smješteni u stražnjem dijelu trbušne šupljine odmah ispod ošita, bočno od kralježnice. Imaju oblik graha i smeđe su boje. Dugi su oko 10, a široki oko 6,5 cm. Promatranjem poprečnog prereza bubrega uočavamo njegovu građu. Bubreg je izvana obavijen tankom ovojnicom. Ispod nje se nalazi 1,5 do 2 cm debeo tamniji sloj bubrežna kora. Na nju se prema središtu bubrega nastavlja bubrežna srž, koja je nešto svjetlija i građena od piramidalno oblikovanih režnjića. Oni su užim dijelom usmjereni prema središtu bubrega, gdje se nalaze bubrežne čašice. Bubrežne čašice cijevastog su oblika i ulijevaju se u bubrežnu zdjelicu. Na nju se, na mjestu gdje je bubreg uleknut, nastavlja mokraćovod, tanka cijev koja povezuje bubreg s mokraćnim mjehurom. Na mjestu uleknuća u bubreg ulaze i iz njega izlaze krvne i limfne žile i živci. Osnovna jedinica građe bubrega je bubrežno tjelešce. U jednom bubregu ima ih oko 1 milijun. Bubrežno tjelešce započinje zadebljanjem koje obuhvaća splet krvnih kapilara i naziva se čahura. Krvne kapilare nastavak su bubrežne arterije. Čahura se nastavlja u zavijeni kanalić koji u jednom dijelu zavija u obliku slova U, tvoreći silazni i uzlazni kanalić. On se otvara u sabirni kanalić koji se otvara u bubrežnu čašicu. Bubrežne čahure nalaze se u području bubrežne kore, dok su silazni i uzlazni kanalići u bubrežnoj srži. Čahura je mjesto gdje se krv pročišćava filtracijom. Krvna plazma s različitim otopljenim tvarima kroz stjenku kapilara ulazi u čahuru, a kroz njenu stjenku dalje u kanalić. Taj se filtrat krvi zove prva mokraća. Prolaženjem kroz silazne i uzlazne kanaliće, koji su također obavijeni spletom kapilara, sastojci potrebni organizmu poput glukoze, minerala, aminokiselina i drugih vraćaju se u krv. Štetni i nepotrebni sastojci, na primjer mokraćevina, mokraćna kiselina, amonijak, višak soli i drugo, ostatkom vode tvore pravu mokraću. Ona sabirnim kanalićima odlazi u bubrežnu čašicu, dalje u bubrežnu zdjelicu, pa u mokraćovod i konačno do mokraćnog mjehura. Mokraćni mjehur na donjem kraju ima kružni mišić, zatvarač, čim se opuštanjem mjehur otvara, a mokraća kroz mokraćnu cijev izlazi iz tijela. U jednom danu bubrezi profiltriraju oko 1500 litara krvi, pri čemu nastaje oko 1 do 1,5 litra prave mokraće. Osim pročišćavanja krvi od štetnih i nepotrebnih sastojaka, bubrezi imaju i ulogu održavanja stalne razine vode i soli u tijelu. Njihov rad pod kontrolom je hipofize i nadbubrežnih žlijezda. Ukoliko u tijelu nedostaje vode, hipofiza svojim hormonima utječe na pojačano vraćanje vode iz prve mokraće u krv. Ukoliko pak u tijelu ima previše vode, ona se ne upija iz prve mokraće, već se izlučuje iz tijela. Razinu natrija, klora i kalija reguliraju nadbubrežne žlijezde. Ukoliko u tijelu nedostaju navedene soli, hormon nadbubrežne žlijezde utječe na njihovo pojačano vraćanje iz prve mokraće u krv.